to ne znam ništa. A ovo ispod, to je već proizvoljnije. Tu su etika i estetika. To je nekakva aksiologija, učenje o vrijednostima. E, tu svatko od nas ima ili misli da ima što za reći. Etika posebno. Od starog grčkog etikos, nešto što se odnosi na nečiji karakter. Dakle, etos, odnosno karakter ovog posla je jedan od onih jedinstvenih poslova u kojima od početka biraš obrazovanje koje će te neizbježno i nezaustavljivo i bez ikakvih alteracija voditi prema jednom poslu gdje pomažeš nekome nad kojim ili nad kojom ni u jednom času ne ostvaruješ nikakvu stvarnu moć ili dominaciju. To je važno za mene. Jer malo takvih profesija poziva, to su učitelji i učiteljice, dakle oni što rade s malom djecom. Jer ko misli da ima vlast nad malom djecom, ne misli dobro, to brzo prođe, djeca pamte. To su medicinske sestre, to su socijalni pedagozi, pedagoginje, defektologinje, logopedi, socijalni radnici, drago mi je da nisu djelatnici, jer radi rad. I tu je u principu rezervoar iscrpljen, nema dalje. Kogod vam kaže da je upisao pravo i da se bavi odvjetništvom zato da bi pomagao ljudima, laže. Dakle, to naprosto nije istina, tu ima mnogih probisjeta i baraba koji su tu radi novca prvenstveno i to nije sramota priznati. Dakle, hapse predsjednike komora, to se vama neće dogoditi. Hapsi ih radi novca, radi osjećaja moći. Čak i liječnički posao koji je predivan i zahtjevan, ipak posao koji statusno i kontekstualno dovode do jedne dominacije nad drugim. Psihološki također, psiholozi mogu pomagati djeci ili odraslima u poteškoćama, ali isto tako mogu biti beskrupulozni i nijansirani manipulatori prvog reda i mnogi to rade za novac i svaku čast. Dakle, naša profesija je posebna i zato sam danas odlučio doći ovdje među vas. Popraviti sve one propuste i pogreške kojih je očito iz riječi i konteksta gospođe Karadžić bilo je vrijeme moje vlade. To sam shvatio iz sadržaja, a iz čiste taksonomije. Socijalna politika pribila socijalna skrb. Dakle, skužio sam nekom te ide. I to naravno nije bilo namjerno, kao što ne mislim da je namjerno i sada, ali nadam se da će ti problemi i nepravde i nejasnoće biti korigirane i ispravljene i da će biti vrednovana jedna posebnost i požrtvovnost ovog posla, jer velim, tu nema novca, gdje nema novca, tu nema niti dominacije, a ljudski odnosi i društvo su strukturirani na principu dominacije, to je jako nužno, ali tako je.